Lijep pozdrav poštovani gledaoci, gledate Minut vijesti. Roditelji djece bošnjačke nacionalnosti iz Konjević polja održat će danas u Sarajevskom hotelu Europa sastanak sa predstavnicima političkih stranaka iz federacije te predstavnicima nevladinih organizacija. Roditelji već 36 dana spavaju u šatorima ispred OHR-a u Sarajevu, dok djeca spavaju u Neđarećima. Od 2. septembra učenici bošnjačke nacionalnosti ne pohađaju nastavu jer Ministarstvo prosvjete Republike Srpske nije ispunilo zahtjeve roditelja da djeci omogući nastavu po programu nacionalne grupe predmeta. Danas se nastavlja sjednica predstavničkog doma federalnog parlamenta. Jučerašnju je obilježila svađa zastupnika SBB-a i SDP-a. Iz Saveza za bolju budućnost optužuju nekadašnjeg SDP-ovog premijera u Zeničko-Dobojskom kantonu Fikreta Plevljaka za višemilijonsku pronevjeru novca prilikom nabavke opreme za kantonalnu bolnicu. Vijeće sigurnosti UN-a produžilo je za još godinu dana mandat snagama EUFOR-a u Bosni i Hercegovini. EUFOR, koji broji 600 ljudi, ima zadatak da nadgleda provođenje Daytonskog mirovnog sporazuma iz 95. godine. Snage EUFOR-a sarađuju sa glavnim štabom NATO-a u Sarajevu u skladu sa postignutim dogovorom Alijanse i Europske unije. Gledali ste Minut vijesti.